When everything is white, glimmering silver white, and stillness fills the night, it's Christmas. A winter wonderland, a snowball in each hand. Take me away, Christmas Day. There's joy in the air, families near. Ovako to izgleda kad ja s tavana skinem svakakve te nekakve ostatke od prošle godine. Ovdje imam i neke svijeće koje sam kupila za ovu godinu i nastojat ću ovaj kaos koji vidite ovdje pretvoriti u par adventskih vijenaca. Poželite mi sreću jer mi je inspiracija definitivno na nuli. Vani je jako, jako hladno i nisam uspjela otići po mahovinu i nikakve prirodne neke grančice i to. Tako da morat ću se poigrati sa ovim što imam ovdje. A ovo ne izgleda barem meni nešto obećavajuće. Veliki pozdrav dragi moji, dobrodošli na kanal Just Kate Bake i dobrodošli konačno u video u kojem ću izrađivati adventske vijence. Vrijeme toliko brzo prolazi, advent nam se bliži i prvo što moram uraditi od ukupne dekoracije, iako su iza mene još uvijek bundeve, moram napraviti adventske vijence za sebe, sestru i mamu. I evo, raspolažem ovdje nekim materijalom koji je uglavnom reciklirani i ponešto sam uspjela pronaći po trgovinama. Nadam se da ću negdje ovaj tjedan, tijekom ovog tjedna uspjeti otići do Hercegovine, do mojih mališića i da ću dolje pronaći puno više toga za dekorirati ovu ovamo policu i za mene i kuhinju i naravno još nešto za ovogodišnju dekoraciju jelke. Tako da pozivam vas da budete s nama od ovog momenta, znači od danas, vam objavljujemo videa 3 puta tjedno. Ići ćemo utorkom, četvrtkom i subotom zbog jednostavno velike količine sadržaja koji trebamo snimiti. I evo, nadam se da će nešto od toga i vas barem relaksirati, ako ne već inspirirati. Ja se ovdje bacam na posao, pokazat ću vam otprilike što ovdje od materijala imam i idemo raditi pa ćemo vidjeti što smo uopće uspjeli napraviti od svega ovoga. Dakle, to je ono što imam. Imam ove spužve. Ovo sam sve skinula s tavana nekakvih kuglica koje bi mi mogle trebati. Ono što je novo su naravno svijeće. I imam ove dvije kao neke zdjelice, onako malo rustik i vintage. Vidjet ću što mogu od toga složiti. Nekakvih grančica. Imam staru kutiju u kojoj sam dobila ja kao ono flower box. Pa ću obući u stari džemper i na nju isto napraviti nekakav kao adventski vijenac kakav sam vidjela na Pinterestu. Pokušat ću to rekreirati, nek mi je Bogu pomoći. Evo ga, znači to je ono čime raspolažem. Vruće ljepilo, nekakvih trakica, vidjet ću što ću od toga iskoristiti. Nadam se da će mi biti dovoljno materijala. Baš nisam našla ovdje kod nas nešto baš posebno. Nadala sam se bijelim grančicama, zlatnim grančicama. Šta sam ja zamislila u svojoj glavi, a šta sam kupila, to Bog dragi zna.
star? Would it be too much to ask? I'll place forever in your arms, and for this moment to last. Evo ga, gotovi su, sad ću vam detaljnije pokazati jer ono je sve bilo ubrzano, niste mogli dobro vidjeti. Ova je za mamu. Za mamu se ne smijem puno igrati jer znate roditelje, oni su klasičari i ne žele naše nekakve moderne džiđe, kako oni to kažu. Tako da je ovdje kombinacija čisto ovih nekih sitnih kao grančica i iglica, malo šišarke i sve ostalo je zlatno, bijelo, jedan anđelčić. I tako to izgleda sa svih strana. Vrlo jednostavno, na jednom tanjuru, sve lagano i to ona može jako lako staviti na stol, maknuti sa stola. I eto ga, ove dvije kuglice su mi ovamo jako zanimljive. Baš su slatke. I to je znači prvi. Drugi na redu je ovaj koji sam radila za sestru i iako mi je smetalo, kod nje su crvene kuglice i onda kombinacija je nekako trebala ići sa crvenim, a ja sam se malo zasitila crvene boje i mislila sam da će mi biti najmanje drag, a sad mi je toliko zanimljiv jer je ova visoka kutija ispala baš simpatično ovako, šteta samo što se ne vidi jer je na bijeloj podlozi. Ispala mi je presimpatična kao neki džemperić, umotani onako i sa tim detaljima bijeloga i crvenog i dijelićima prirodnih materijala, cimet, orah, šišarke. Ovdje je jedna ovako kao mala anđelčica koja sjedi sa strane isto tako na komadu drveta. I u principu ovaj mi je baš simpatičan, evo pokušat ću ga obići. Trebala sam ovo staviti na stalak za torte pa ga mogu okrenuti. Ali evo kako izgleda sa svih strana. Znači pružaju se te grane sa bijelim bobicama, crvene kuglice. I to je ta kombinacija crveno-bijela za sestru. Ovo je nama,
za kući i kombinirala sam te nekakve grančice kao nekakve borove grančice i eukaliptus sa ovim svijećama. Željela sam ove različite četiri i tako doslovno sve što sam mogla reciklirati, sve što sam našla od prošle godine. Novi je jedino ova posudica. Ne znam kako se to kod vas zvalo, kako su vaše bake zvale ove posudice. Pišite mi dolje u komentare. Kod nas su se znale zvati vanjik ili bronzirić ili tako nekako. Kako su kod vas? Jesu teća ili, ne znam, vangla? Kako su se zvale? Uglavnom pamtim iz djetinjstva, uvijek su se u ovim posudicama kuhale nekakva i tijesta i svašta, a sad su nam, evo, dekoracija. Za kraj meni najzanimljiviji, a uvijek ovi slučajni neki koji onako od ostataka materijala se naprave ispadu najzanimljiviji, naime ova druga teća koja nam je ostala, odlučili smo da tu napravimo sa ovim tankim malim svjećicama nekakav vjenčić za dječju sobu, sobu za igru, tamo to jest eto sobu za goste, kako god. I na kraju je ona baš ispala presimpatična, a doslovno smo u nju potrpali samo ostatak materijala, znači šišarkice, kuglice, ovdje je ova mala vrpca, mašnica. Onda smo ove kuglice ostale pobacali, samo da se ne vidi ta ovoga unutra siva spužva. I uglavnom to je toliko lagano, kompaktno, ništa komplicirano, a istovremeno baš preslatko i evo, onako za neke manje prostorije možda ili za male stolove, jako, jako dobra ideja da taj vijenac ne preuzme onako kompletnu priču. Evo ga, dragi moji, gotovo je. Ja sam jako zadovoljna, nadam se da ste i vi inspirirani. Stvarno sam na početku mislila da nećem ništa uspjeti napraviti, obzirom na onako djelovalo mi je stvarno siromašan taj materijal. I evo ga, nadam se da vam se sviđa. Ovako ćete možda bolje vidjeti, znači ovdje imamo ovu malu jednu s nogicama. I onda to izgleda tako, sa dugmićima i sve. Nadam se da sestri neće biti preotkačeno, da je ljudi ne pitaju, ok, koja ti je budala ovo pravila. To je znači jedan. Ovo je za mamu. Jedna klasika. Isto tako ne želimo da nas mame kore, da smo si previše oduška dali. Jedne godine sam joj napravila na crnom tanjuru i nije joj se baš svidjelo. Gdje ću s tim? I ovo je za moje curice. Marija mi je cijelo vrijeme davala sugestije i pomagala. Sad me Marija snima, tata je na poslu. Znači, toliko slatko u jednoj posudici. Djeluje mi onako neutralne boje i prirodan. I ovaj mi je najslađiji. I ove svjećice smo dobili kao poklon kad smo kupovali ove druge svijeće. Tako da ovaj je cijeli nekako neplanski, a cijeli je simpica. Evo ga za moje cure, da one svaku nedjelju lijepo mogu zapaliti po jednu svijeću. I ovaj također u ovoj posudi, u ovom vanjičiću, će biti ovdje negdje na stolu ili u dnevnom ili ovdje na kuhinskom. To bi bilo za nas i kažem još, možda neke promjene ove godine budu i na jelci, boru, kako god. U svakom slučaju, budite s nama i u četvrtak kada idemo obaviti neki shopping i vidjet ćemo što ćemo naći i što ćemo moći uklopiti uopće u sve ovo. Dakle, družimo se utorak, četvrtak, subota, ja se nadam, ako izdržim taj tempo, ako negdje sa nekom temperaturom ne zalegnem. Čuvajte se svi, pazite na sebe, a mi se gledamo i inspiriramo jedni druge i puno vas, puno volim i ljubim. Pusice, ćao!